U našoj rubrici Recept tjedna večeras vam predlažem zapečene cukete. Jednostavno i vrlo ukusno jelo bez mesa koje može biti servirano ili samostalno ili kao nekakav prilog. Ovisi o ukusu i afinitetu. Sastojci koji su nam potrebni za zapečene cukete su ovi. 5 okruglih cuketa ili tikvica, 30 deka ribane mozzarele, 10 deka ribanog sira parmezana, nasjeckani peršin, sol, papar i malo maslinovog ulja. Cukete operemo, prerežemo na pola, izdubimo i složimo okrenute prema gore na uljem lagano podmazani pleh. Malo posolimo i popaprimo, u svaku udubinu stavimo 2 žlice mozzarele, preko mozzarele stavimo žličicu naribanog parmezana, zatim malo nasjeckanog peršina, prelijemo sa mrvicom maslinovog ulja. Stavimo peći u prethodno zagrijanu pećnicu i pečemo oko 20 minuta. Zapečene cukete izvadimo, poslažemo po 2 na svaki tanjur i serviramo. Probajte i vi i dobar vam tek! Vrijeme za naše mudre izreke. Američki romanopisac i novinar Ernest Hemingway rekao je o starenju i ovo. Mladost imamo da bi činili gluposti, a starost da bi za tim godinama žalili. I jedna narodna, bolje spriječiti nego liječiti. Evo, dragi moji, hvala što ste se družili s nama večeras. Naš gost bio je Robertino Rajković. Vama sljedeći sastanak zakazujem za iduću subotu. Do tada doviđenja uz pjesmu Žena kao ja. Ćao, čao. Je žena kao ja, voli do beskraja, pa makar boli da od slova ljubila. Daleko gdje se tope lanjski snjegovi. Jer žena kao ja voli do beskraja, pa makar boli trah od slova ljubila. A čovjek kao ti sreću će odnijeti. Daleko gdje se tope lanjski snjegovi. Zvijezde sam pitala, ti nisi tu, s kime ću dijeliti sve suze tugu svu. Rekle su zvijezdice, što rekao si i ti, sve nade nestaju jer nema ljubavi. Jer žena kao ja voli do beskraja, pa makar boli ta od slova ljubila. A čovjek kao ti sreću će daleko gdje se tope lanjski snjegovi. Go be.